Obavio tako zahtjevan posao i to s tako dobrim rezultatom. Dalibor Brozović, pokojni hrvatski jezikoslovac, poznat je i danas kao borac za autonomnost hrvatskog jezika. Njegove knjige, rasprave i članci Jezik današnji 1965. do 1968. predstavljene su u Matici Hrvatskoj. Brozović je jedan od autora deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika 1967. godine. Podržavala je načelo nacionalnog suvereniteta. Posebno je poznato njegovo djelovanje tijekom 60. i 70. godina. Poglavito u 60. godinama kad su se intenzivirale polemike između hrvatskih i srpskih jezikoslovaca. Tada je zapravo došla do izražaja njegova teorija standardnog jezika koja je kasnije objavljena u knjizi Standardni jezik 1970. U kojoj je zapravo iznio svoju vrlo citiranu definiciju standardnog jezika, a od svih elemenata te definicije najviše je zapravo inzistirao na autonomnosti standardnog jezika, te je branio autonomnost hrvatskog jezika koja se u ono vrijeme nazivala varijanta. Poznat je Brozovićev znanstveni rad i njegova brojna djela, koje su pak teme knjiga predstavljenih u Matici Hrvatskoj. Knjiga Dalibora Brozovića, rasprave i članci, izišla je u ediciji Stoljeća hrvatske književnosti. Ona je i priređena po običajima te edicije, a gotovo da je najvažnije u toj ediciji obratiti pozornost književnim i kulturnim pitanjima. Tako sad u ovoj knjizi ne imamo mnogo priloga koji bi bili pedantni u dijalektološkom, recimo, smislu ili slično, nego prikazuju hrvatsku jezičnu povijest od najstarijih vremena do novih momenata, prikazuju svestranost njegova rada, dakle, bave se i njegovi članci i drugim jezicima. Riječ je o nizu od 166 članaka koje je Brozović pisao u razdoblju 3,5 godine. Riječ je o člancima koje obuhvaća različite aspekte hrvatskog jezika i oni su pisani u jednom vrlo uzbudljivom razdoblju hrvatske nedavne kulturne i jezično-političke povijesti i danas su također vrlo intrigantni i za nas poticajni. Svestranost je jedna od karakteristika Brozovićeva rada, kao i zainteresiranost za brojna područja proučavanja. Proučavanje standardnog jezika, dakle, radovi sadržani u knjizi Standardni jezik još iz 1970. godine. Drugo područje je područje dijalektologije, na kojemu je on bio jedan od najproduktivnijih naših dijalektologa i uzornih tekstova napravio iz tog područja, uključujući i njegov doktorat pod naslovom Govori u dolini rijeke Fojnice. Zanimala ga je i povijest hrvatskog standardnog jezika, prevođenje i tako redom. Imajući na umu važnost jezičnog identiteta, njegov rad zauzima posebno mjesto u hrvatskom jezičnom sustavu.